Danas je krenulo i rušenje bespravno izgrađenih objekata u Vrbi, dakle kako to komentirate? Vlasnik je... Nešto što se trebalo, mislim, kao što sam rekao prvog dana, ako je to protupravno, neka se sruši. Ja bi to napravio i svom bratu da živi, mislim, ali to nema uopće razgovora. Ono što nije lijepo je zluradost, ono iz sitno pica škandaliranje nekih ljudi koji od toga rade ono festival sreće, ono, samo da se ruši. Znači, ono, samo da se ruši, pogotovo onima koji imaju. Stipe Latković je čovjek od preko 80 godina. Upustio se u to kao nekakav svoj privatni ono, plan, fetiš. Nikakve on tamo političke prijatelje nije dovodio. Ja sam tamo bio 2017. Ako se dobro sjećam, tad nisam bio baš ništa. To sam bio na ručku. I radio sam čovjekom i žao mi je, taj čovjek je stvorio u svom životu baš materijalno, konkretno i dalje stvara puno fizičkih stvari, proizvoda, aktivan je u nizu područja i to je čovjek kojem mnogi od onih koji ga blate mogu samo sa zavišću na njega gledati, a to i rade. Dakle, ako je to trebalo srušiti, džabe kreće, što se kaže, dakle, nije se trebalo to puštiti. Mada kad smo već kod toga, danas je bilo tamo dolje i lekcija o tome što je lijepo, što je skladno. Posebno volim kad Grbavci o tome govore, ne mislim dosta na Grbavci. Dakle, što je lijepo, svatko od nas ima svoje mišljenje o tome što je lijepo. Nadam se da dolje kad to sruše neće biti 10 puta veći nered nego što je sad. Poznavajući kako se to radi, znajući vjerojatno hoće. A oni koji izdaju odobrenja, odnosno dozvole, sve po zakonu. I ovdje je bilo puno toga po zakonu i sa odobrenjem. To znam jer sam vidio i pučen sam u to. Ali ako treba rušiti, ruši. Nema milosti.